Ja mislim da treba ići po onom što piše u hrvatskom zakonu i mislim da se treba poštivati hrvatsko zakonodavstvo. Ni u jednom trenutku ne mislim da bilo tko kaže da je apsolutno pravo. Mislim da tu treba voditi računa o svim stvarima i svim elementima. Ali vi jako dobro kao ja znamo kako je premijer Plenković krenuo prema EPO i krenuo prema gospođi Kovesi. Dakle, način na koji on krenuo je apsolutno ispod svake razine. Znači li to da smatrate da Kovesi nije u pravu da kaže da to treba Ja jednako tako mislim da tu treba uzeti u obzir hrvatsko zakonodavstvo i vidjeti, dakle stručnjake pitati i stručnjaci će u ovom slučaju odlučiti što i kako dalje. To neće odlučiti sigurno premijer Plenković. I ono što ne želim da on odlučuje što je ili kako je. Želim da na kraju dana zaista znamo što se je desilo sa novcima koji su novci građana Republike Hrvatske u Ministarstvu kulture i medija. Plenković nema ovlasti tražiti mišljenje Europskog suda, on nema ovlasti biti pravni arbitar po hrvatskom zakonu, to je isključivo glavni državni odvjetnik. Ali glavna europska tužiteljica smatra drugačije, dakle negira po tom pitanju hrvatski zakon. Dakle, ne može ni ona negirati hrvatske zakone. Kod nas se primjenjuju hrvatski zakoni, ali mi imamo glavnog državnog odvjetnika jednog u odlasku, drugog u dolasku. I sigurno do naših izbora, parlamentarnih izbora, taj problem nećemo riješiti. Ali problem zastrašivanja ne smije biti od strane premijera Plenkovića prema EPO-u. Dakle, mi imamo i slučaj u nekim drugim zemljama. Dakle, gospođa Kovesi u nekim drugim zemljama ima određenu problematiku i ja mislim da tu problematiku trebamo riješiti sukladno važećim zakonima i sukladno onom što je na snazi u Republici Hrvatskoj. Ali ono što apsolutno znam, a to je da to prije 6.-7. mjeseca nećemo riješiti, a nadam se da glavni državni odvjetnik tad neće biti gospodin Turudić koja je karakteristika bila laži na odborima. Dakle, je li glavni državni odvjetnik taj koji jedini može, kao što u hrvatskom zakonu piše, odlučiti u slučaju da dođe do spora koji u ovom trenutku uopće nema? Dakle, u ovom trenutku uopće nema spora. U trenutku kad dođe do spora, treba sjesti za stol, dobro vidjeti zakonodavstvo Europske unije i hrvatsko zakonodavstvo i vidjeti u tom trenutku što se primjenjuje. Ja u ovom času zaista nisam pravnik i ne želim to suditi, ali apsolutno treba voditi računa i poštivati zakone. Za ono za što jesam, da se poštivaju zakoni. Apsolutno način na koji je premijer Plenković postupio prema svemu tome je nedopustiv. S druge strane, je li činjenica da se Kovesi bori za svoj položaj nedodirljivi u odnosu ne samo s Hrvatskom, nego s čitavim nizom zemalja koji su na posve jednak način propisali ko je taj koji u slučaju spora odlučuje ko je nadležan. Dakle, u 20 do 22 zemlje zapravo ne postoji mogućnost da oni traže mišljenje Europskog suda, jer imaju propisano po zakonu da je to glavni državni odvjetnik. Dakle, ovo vaše pitanje zapravo ukazuje na sljedeću činjenicu i na nešto što bi se mi trebali izboriti, a to je jasno zakonom prepisati i da nema nikakvih dvojbi. Dakle, to je ono što će biti jedna od zadataka nove vlade, odnosno novog saziva Sabora, da jasno i nedvojbeno se zakonom propiše odnose i načini postupanja. Dakle, gospođa Kovesi ima pravo da se bori. Jednako tako, mi imamo apsolutno pravo da štitimo svoje zakonodavstvo. Jednako tako imamo pravo da naše zakonodavstvo bude to koje će odlučiti. Ali, na kraju dana, ono što je u ovom slučaju najvažnije je to način na koji se premijer Plenković odnosio prema svemu tome i to što je njemu zapravo postalo nevažno da li se zaista u Ministarstvu kulture i medija vezano u slučaju 3D desile malverizacije i sve ostalo. On je zapravo, ona je koristila temu dimne zavjese, ali je on tu temu dimne zavjese pretvorio u priču sukoba između njega i gospođe Kovesi, a ne tema, ajdemo vidjeti šta je u Ministarstvu kulture i medija se stvarno dogodilo.